Obrtnička komora Zagreb još od 1996. godine provodi majstorske ispite koji su u svijetu strukovnih zanimanja i obrta zajam kvalitete, stručnosti i izvrsnosti, a ove godine dodijeljena ukupno 161 diploma iz ukupno 30 zanimanja. A znamo da Hrvatska obrtnička komora ima za 53 zanimanja dodjeljuje majstorske diplome. 161 obrtnik iz grada Zagreba, Zagrebačke županije, nije mala stvar. Od 640 novih majstora na cijelom nivou Hrvatske, sami zaključiti da je skoro gotovo 1/3 majstora ovdje u gradu Zagrebu položilo za svoje majstorsko zvanje. Ta brojka od ukupno dodijeljene 161 majstorske diplome za područje Zagreba i Zagrebačke županije nije nimalo zanemariva, a to nije začuditi s obzirom da se i ove godine povećao upis učenica i učenika u srednje strukovne škole. I slijedom svega toga su i ovi novi majstori, jer danas biti majstor je, osim toga što je to i časno i zanimanje, i to je jedna obaveza za cjeloživotno obrazovanje, ali to je i garant za sve one koji dobivaju ili koji traže usluge od majstora. To je dokaz jedne kvalitete, dokaz jednog stalnog usavršavanja i to je dokaz jednog znanja. Premda se Mirna, inače majstorica bravarstva, već 17 godina bavi obradom metala, a također predaje u elektrostrojarskoj obrtničkoj školi praktičnu nastavu, ove godine ona je jedna od 161 majstorice i majstora koji su položili majstorski ispit. Uz školu i posao, ajde, našli smo vrijeme, pa smo doma, pa bilo je dosta malo, ajde, malo zahtjevno, ali nekako smo sve to uspjeli riješiti. A majstorskom je ispitu odlučila pristupiti i objašnjava kako bi usavršila svoje znanje. I svoje nekako iskustvo i prenesla na svoje učenike, evo, to je nekakav moj cilj, a možda i kasnije još nešto da otvorim možda nekakav svoj obrt. Ali prvenstveno što se tiče strojarstva i naše struke, da možemo djeci prenesti možda nekako i bolje znanje. Ljubav prema obrtničkom zanimanju, točnije pedikerstvu, gaji majstorica Ivana, čiji su motivi za polaganje majstorske diplome također dijeljenje znanja mlađim naraštajima. Zapravo bilo mi je zapravo i drago što sam položila, jer sjećam se kad sam ja krenula u školu, nije bilo baš puno salona gdje možeš ići na praksu, i onda nekako mi zbog tog bio neki razlog da položim kako bi nam osnovno isto došli praktikanti. Razlozi za polaganje majstorskih ispita bili su razni, pa se tako Stjepan, inače galanter, odlučio na taj potez kako bi nastavio njegov tradicijsko-umjetnički obrt koji su njegovi roditelji otvorili davne 1983. godine. Ono što želimo postići je da se proširimo na međunarodnu razinu, da dođemo na inozemno tržište, da ne moramo samo lokalno gledati, to je globalno. Tako da bi htjeli da osiguramo neku stabilnost za dugi period. A u tome bi mu svakako trebala pomoći stečena majstorska diploma. Naravno, sve što su nas učili i na obrtničkoj komori, kao i obrazovanju, tako i doma kroz godine koje sam radio u radioni, tako da zapravo ta majstorska diploma je znak da nešto vaše ruke vrijede. Ovako veliki broj položenih majstorskih ispita znak je, a ujedno i najava otvaranja sve većeg broja obrta i poduzeća na području Zagrebačke županije. Na tržištu rada da je velika potreba za majstorima, da su traženi, zato evo vjerujem da će imati i ostvariti dovoljno i prihoda i da će uspješno poslovati na tržištu rada, i drago mi je evo radi toga. Veliki procvat obrtništva doživljava i grad Zagreb s obzirom na to da na području metropole djeluje 23.000 obrta u kojima je zaposleno 32.000 ljudi. Mi smo prepoznali obrtnike kao važnu gospodarsku granu i iz godine u godinu ih u proračunu sve više podupiremo. Konkretno za 24. smo u proračunu osigurali 1.300.000 eura, što je povećanje od 240.000 odnosu na lani. S područja udruženja obrtnika grada Zagreba majstorski ispit položilo ukupno 44 kandidatkinje i kandidata.